Zanimljive knjige, kako je knjizi riječ? Ova knjiga na neki način dođe kao melem na ranu na dušu u vremenu gdje vlada sasvim razumljiva era informatičke tehnologije, gdje je sve vezano na aplikacije, mobitele, tablete i to, tako da smo na neki način zaboravili taj osjećaj i papira. Jednostavno ova knjiga u samom nazivu čini se 77 priča, govori da ono što žargonski kaže događaj za sve uzraste od 77 godina. I sam izbor gostiju sagovornika koji je kolega sa Radan Demirović intervjuo govori da je to je jedno najpozitivniji, najljepši općenito u društvu na ovim prostorom, zato što ovdje nema nijednog minuta ni politike, ni priče, jednostavno neko vrijeme, sjećanje neko vrijeme kako smo željavali i na neki način mladim generacijama jedna vrsta učbenika da se jedno može i ova knjiga koristi u vremenu gdje mi dan živi. I ono što bi ja volio da kad sam vidio malo ovdje i goste na promociji, nekako volim da bio neki sa tribina, svi tribina stane koji su osrašćeni, zamijenili da dođu ovi ljudi. I zaista ovo su ljudi koji razumiju i žemljivost i lijepu priču i ovako. Vrstnog urednika i sportskog novinara, koja od ovih 77 priča je vas posebno da ste i promotori? Stvarno bi nekako bio lažno skroman kad bih rekao da mi nekako ne leže naravno s ove tuzlanske priče od Rize Meškovića do svih ljudi ovdje i Dragomir Vito ovdje i Ješefa Šarevića. Dakle, dosta tu nekih priča, vidim tu Dedića, Suada Kavesića, ljudi koji su vezani za istoriju slobode ili činjeno bogatstvo. Naravno da je lijepo vidjeti priču i o Anti Miloševiću, Jovana Čimoviću, Danovom Popovu, Igoru Paniću i mnogim drugim asovima iz nekog to vremena. I stvarno je poredio knjigu da 77 godina vidim da imaju neki su igrači koji su rođeni 40 i nekih godina, a imamo naravno neke mlađe generacije koje su našli svoje mjesto u knjizi. Što je to neko posveđenje i bogatstvo za čitaoca i nadam se da će ovo biti jedna od brojnih promocija kao uvod ono što nadam se Radan Demirović treba da radi naravno periodu jer je to bogatstvo za sve i za čitavce i za ljude u sportu i oko sporta i neka velika poruka kakve trebamo imati i navijače i ljude u klubovima i na tribinama. Hvala.